Vi ste u Maksimiru pronašli i Petra Bočka? Ne, ne, nisam. Pero je došao poslije mene. I je to, je to neka ta poveznica, s obzirom da ste vi bili tamo, pa... Pa nije, gledaj. Jednostavno, poslije, kako je Pero došao u Osijek, ja sam njega znao dosta dugo i uvijek mi se sviđao koji igrač. Jednostavno, bio je u Interu, igrao je s manje ili više uspjeha, poslije toga je bio Lokomotivi, ali nikako nije uspio uvati kontinuitet da bude standardni igrač. I jednostavno, onda smo se dogovorili, to je Stalin Petrović se dogovorio sa gazdom Lokomotive i došli sam te sezone, na početak sam došli Pero i Grezda, nam trebali krivni igrači mislim da ja se to pokazao za klub pun pogodak jer na kraju krajeva platiti smo njih dvojicu 500 ili 600 tisuća eura zajedno, a prodajni su za 7 miliona. A plus toga što su dali puno momčadi, zaista i golova, i asistencije i radosti. Tako da Pero je te godine igrao, pa ja mislim da to nisam dugo vidio igrača da tako pola godine igra na takvom nivou. Hoćeš krivnog, hoćeš fezom, zaista je bio malo je bio smršavio, bio, bio top izdanju. I mislim, ja mislim da ništa... on kod tebe Zoran najbolji Da. Pero kod mene igrao i desno krilnog je, igro, je, igro je, osmicu unutra je -3 -3, jer smo igre 4-3-3, ali zaista je, i pogađaju slobodnjake, i centrirao i asistirao i, trčao trčaju ko životinja. On je postao poslije, ne znam, poslije 20 minuta je postao minjenik navijača u Osijeku, gdje je cijela tribina istočna ti ili te vole ili te ne vole. Ako te ne vole, bolje da zakopaš ispod zemlje. A ako te vole, onda uživaš. Tako da... Je uh, incident sa benzinskom u stvari kumovao nekom padu, ajmo reći? Čijem, Perinom? Da. Pa Gdje bini? ste bine, uopče, kad ste čuli da se Petar Bočke zabio auto? vidi, evo, to ti je isto, znaš kako ti to život si, ja, ja inače ne idem spavat prije dva, tri, rijetko kad. Taj dan smo imali trening ujutro i završili s tim obavezama i ja sam zaspao negdje u 11 sati ne znajući da je kod Osijek, New York, ali evo, uvijek sam znao sve informacije, ali taj dan nisam znao da je koncert uh, Saše Matića. Niti mi je palo na pamet, jer sam to jutro imao razgovor s Perom, di smo ono pričali da se je ozbiljio i da treba tako... Ne. I gledaj, zaspo sam ja sam se trzio negdje oko četiri, pola, pet, telefon je tu pored mene. Pogledam, gledaj, ja ti ne mogu sad preko stoji nešto poruka, video, video ovih uradaka, fotografija, sad onako, znaš, Probud, niš mi nije jasno, sam mislio da, da to... Da, misliš da je promet, ali mislila, treba, da ne, mislim sam neki ono, gledaj, vidim, zvao me predsjednik, zvao me direktor, zvao me ovaj, zva, šta je majku ti, sve I onda, znaš, ono, umio sam se pola malo to, pa moram ti reći da sam zaista bio u šoku, jer su probitne informacije bile, ovo je bilo dosta gadno za to sve, ali bilo još tu nekakih, kužiš, sto gluposti koje ti sad ne možeš provjeriti u ja. 4-5 ujutro i pa bio je, znako, moram reći da je to bio onako dosta šok i za mene i za momčad, jer prije toga se već malo ukla nervoza, ošlo nam je, prodali smo dosta igrača i onda sam ošli Haradinović mu Mudražija koji su uz njega baš bili Noste. u top izdanju, Noste. nositelji i sve se gleda, izgubiš Peru, izgubio si ovu dvojicu i cijela ta atmosfera se počela malo, malo kukati, onda mi na kraju dođe moj prijatelj odigra dva 2, 2 sa mnom i posle toga sam ja zapravo manje više dao sam ostavku.